Jednostavno zaboravite na sve svoje obaveze. Ne morate pamtiti datume, voditi brigu o plaćanju računa niti na to trošiti vrijeme. Ne morate se opterećivati ni računima za režije, ni ratama kredita, ni ugovorenim uplatama na štednju. Ugovorite trajni nalog i banka će se pobrinuti za sve. I samo ugovaranje trajnog naloga je jednostavno. U poslovnici banke ili e-zabom možete ugovoriti trajni nalog za plaćanje režija i ostalih računa, otplatu troškova po kreditnim karticama ili rata kredita, za ulaganje u otvorenu štednju ili u stambenu štednju i za bilo koji drugi redoviti mjesečni prijenos novca unutar ili izvan banke. O svemu vi odlučujete. Pri ugovaranju možete odrediti datum do kojeg će se trajni nalog izvršavati, a u bilo kojem trenutku ga možete opozvati ili promijeniti e-zabom ili u poslovnici. Uz trajni nalog ovlašteno povlačenje vaši računi bit će plaćeni točno na vrijeme i možete ga ugovoriti za plaćanje usluga gotovo 30 tvrtki. Ni o čemu ne morate brinuti, samo je važno da na tekućem računu osigurate pokriće za dospjelo plaćanje. Standardni trajni nalog najpraktičniji je način plaćanja rata kredita i troškova po karticama, kao i uplata na štednju. Trajni nalog možete ugovoriti ako primjerice želite svojoj djeci ili unucima redovito mjesečno uplaćivati džeparac na njihov račun. Život može biti tako jednostavan. Ugovorite trajni nalog i prepustite sve obaveze banci.